Obrt se bavi proizvodnjom opruga. Osnovan je 69. godine. Osnovao ga je moj otac. Od tada uspješno poslujemo na području Hrvatske i regije. Preuzela sam posao 2000. godine nakon njegovog odlaska u mirovinu. Pa eto, tata nije imao muške djece pa je trebao neko nastaviti posao. Onda sam ja usmjerena na strojarstvo. Tako, nakon završetka studija sam počela raditi i sama opruge. Naš osnovni proizvod su opruge. Radimo sve vrste tehničkih opruga. Dimenzija materijala od 0,2 mm do 25 mm. Radimo po narudžbi, po tehničkoj dokumentaciji. Pokrivamo širok spektar proizvodnje opruga iz žice, iz elastičnih traka. Radimo opruge koji se primjenjuju u strojogradnji, za poljoprivredne strojeve, za automobile. Za posao sam vezana prvenstveno zbog tradicije. Zatim posao nije monoton, vrlo je kreativan i želim nastaviti jer sam se školovala za to i jer želim poboljšati i radne uvjete i proizvodnju u budućim godinama.